spuži, nema osjećaj tog trenutka koja je iza mene i zbog toga ću skratiti potpuno kretanje. Znači iz ovog koraka, vidite, napravit ću mali iskorak i nju ću zatvarati. Nema više rotacije, uopće tamo krećemo u ovom smjeru. Znači tu moramo shvatiti, imamo ponovno, a već sam se gledao kod Birne još događaju problemi na dva načina. Prvi način je i cure, da se savija